Osječke televizije, pozdraviti predsjednicu Hrvatske konzervativne stranke i zastupnicu u Europskom parlamentu, gospođu Ružu Tomašić. Gospođo Tomašić, dobro vam večer. Dobro večer, pozdrav vama i gledateljima. S nama je i član predsjedništva Hrvatske konzervativne stranke i zamjenik gradonačelnika grada heroja Vukovara, gospodin Marijan Pavliček. Gospodine Pavliček, dobro večer i vama. Dobro večer i zahvaljujem što ste nas pozvali upravo na današnji dan. Puno je aktualnih tema, razmišljali smo raditi danas emisiju o slobodnom gradonačelniku Zagreba Milanu Bandiću, o tome ćemo vrlo sadržajnu emisiju imati sljedeći tjedan, a danas smo se odlučili za jednako aktualnu temu koja je zapravo uzrujala, da tako kažem, cijelu naciju. Izvjesni Riječanin Zoran Stevanović ponovo je prijavio Hrvatsku ovaj puta u UEFA-i i tobože zbog rasističkog, kako on to kaže, pozdrava za dom spremni. Hrvatska će protiv Italije, nažalost, kako sad stvari stoje, igrati pred praznim tribinama. O pozadini tog zapravo cinkanja Hrvatske na jedan lažan način govori i uvodni prilog kolegice Lorene Šafarić. Nakon odluke UEFA o praznom stadionu na najvažnijoj utakmici hrvatske nogometne reprezentacije protiv Italije, nacija je ostala u šoku. To je strahota za nas. To je strašno. Bez navijača igrat, to nije u redu. A je li po vama pozdrav za dom spremni sporan? Pa nije, mislim, to je, koristi se od davnina. Nema ničeg spornog u tom pozdravu. Ne, zake, od Rima se zna kak se pozdravljalo. Nije, uopće. To je naš pozdrav i zdravo. Ja bi Evropi kazao iš. Ja mislim da bi Stevanovići trebali više gledati prema svom lijepom istoku. Oči javnosti s razlogom su uprte u kontroverznog Riječanina Zorana Stevanovića, čelnog čovjeka udruge Korak ispred iz takozvanog regionalnog infocentra, koja je hrvatski partner Farea. Stevanović je u više navrata povijesni hrvatski pozdrav za dom spremni međunarodnoj nogometnoj organizaciji prijavio i preveo kao takozvano rasističko ponašanje. Apsurdno je uopće govoriti o rasističkom ponašanju kad se radi za dom spremni, pa dakle, već sama riječ za dom spremni, jel, njegova uporba bila u političkom, javnom, društvenom, vojnom smislu, nikako ne znači rasizam. Jel. To je već po drugi puta da je hrvatska nogometna reprezentacija kažnjena. Imali smo onu veliku aferu sa Đoje Šimunićem koji je drastično kažnjen i proglašen ustašom. Ja ga dobro poznam i tvrdim da on nema nikakve veze s ustašama, da je on domoljub. Znači, ostaje problem kvalificiranja pozdrava za dom spremni ili pjesme u boj, u boj za narod svoj, koji su nametnuti na bazi kuhinja iz Hrvatske i izvana kao ustaški i rasistički. Hrvatski narod se nalazi pred velikim pitanjem. Ja ga postavljam. Imamo li mi pravo prihvatiti te presude koje jedan pozdrav koji je bio i prije i poslije ustaša, hrvatski pozdrav, prihvatiti kao nešto rasističko, fašističko i ustaško? Ja mislim da nemamo pravo. Ogorčeni su i veterani HOS-a. Jedan od njih je i vukovarski dragovoljac Damir Markuš, ujedno i navijač reprezentacije te prekaljeni Bad Blue Boy. Pa ko je taj lik Zoran Stevanović? Ovo što oni radi, što si dozvoljavaju, ovo je, ja kažem često, zemlja absurdista. Što znači za dom spreman? Pa ima što ljepše od toga, dakle, biti za dom spreman. Ne samo mi, dragovoljci HOS-a, kad smo to nosili, bili smo spremni i mnogi su poginuli u domovinskom ratu. Što danas smeta mnogima tima Zoranu Stevanoviću i Željku Jovanoviću i takvim likovima, jer oni nikad nisu ni htjeli Hrvatsku, a mi smo se krvavo za nju borili. I tako da taj pozdrav, ja ne vidim ništa loše u njemu. Koga to vrijeđa, koga to smeta, da li se nekog ubija po tim danas, znači, pozdravom kad neko tako pozdravlja se. Ili... Meni je to sve samo u biti sretanje pozornosti s puno bitnih tema. To je strašno i stalno govorim, ljudi moji, rat nije gotov, samo se drugačije vodi.
Stevanović se već do sada zamjerio i Armadi, koji je prijavio UEFA zbog istaknutih keltskih križeva na utakmici protiv Betisa, zbog čega je na kraju Rijeka igrala protiv Liona pred praznom tribinom. Za Zorana Stevanovića sporna je čak i Thompsonova pjesma Lijepa lisi, ali i povici U boju boj. Svoj neslavni doprinos dao je i u progonu hrvatskog nogometnog reprezentativca i kapetana Dinama Joa Šimunića. Ja se nadam da će neko u Hrvatskoj državi podnijeti kaznenu prijavu protiv gospodina Stevanovića zbog cijelog niza neistina, kleveta i laži koje on čini vezano i za Josipa Šimunića, vezano i sada za nogometnu reprezentaciju Republike Hrvatske, što ima političke, identitetske, percepcijske posljedice, ali i one materijalne, dakle u smislu odgovornosti i štete koja se time nanosi. Ugledni hrvatski povjesničar Josip Jurčević u pozdravu Za dom spremni ne vidi baš ništa loše, a kamoli rasistički, što je i osobno elaborirao kao sudski vještok u postupku koji se protiv Šimunića vodio u švicarskoj Lozani. Pozdrav Za dom spremni je stari hrvatski pozdrav koji se koristi stoljećima, pogotovo od 19. stoljeća, gdje ima iznimno puno tragova u književnosti, narodnom govoru, pjesništvu, običnom javnom govoru, dakle to je udomaćeni obični hrvatski pozdrav koji se naravno koristio i u NDH kao i mnoge druge stvari. Hrvati su, kad je izvršena agresija na Hrvatsku, koji su sudjelovali i kompletni i vrh državnog vodstva Srbije danas, da bi nam oteli zločinima i etničkim čišćenjem veliki dio Hrvatske, onda su mladi Hrvati dolazili iz Bosne i Hercegovine, iz cijele Hrvatske, iz Australije i Kanade. I meni su dolazili, rekli smo nemamo oružje, oni su rekli mi ćemo oteti oružje, mi smo domoljubi, mi hoćemo braniti svoju domovinu. I onda su ti mladi ljudi spontano bit svoje politike izražavali pozdravima Za dom spremni i U boju boj za narod svoj. I to je, taj pozdrav je i bio simbol Domovinskog rata. Omraženi Stevanović političko je dijete kontroverznog bivšeg ministra, također Riječanina Željka Jovanovića, i njihova stajališta prema hrvatskom nogometu te naročito reprezentaciji identična su. Oni se nisu predali, oni ne žele prihvatiti Hrvatsku kao nacionalnu državu, oni ne žele prepustiti Hrvatima da sami odlučuju, da mi odlučimo šta je prihvatljivo, šta nije prihvatljivo. Za lažno optuživanje Hrvatske, kompromitaciju i doušništvo, Zoran Stevanović dobiva goleme strane donacije, ali i milijunska sredstva iz hrvatskog državnog proračuna. Jasno je da njemu smeta sve što je hrvatsko, pa sve što je sa slovom H, a kamoli hrvatsko, jer sjetimo se tog lika kada je već jedan put isto tako tužio, znači Hrvatski nogometni savez, zbog izvođenja Thompsonove pjesme Lijepa lisi. Što fali toj pjesmi? Nakon toga, onda opet ovaj Hrvatska mat, i to mu je smetalo, znači. I zanimljivo je, sjetimo se Vukovara i micanje transparenta Zapamtite Vukovar. Također su, znači, maknuli policija, redari, koje to sve već bio, molim vas lijepo. Ljudi nisu mogli ući u stadion na Maksime, znači sa majicom podrške Hrvatskom, znači našem gradu Vukovaru. Znači, i morali su skidati majice. Postoje svjedoci, postoje, znači, zabilješke kako su vođene i što se radilo. Ja se pitam, što je sljedeće? Da li nećemo smjeti nositi ni uopće hrvatske majice naše reprezentacije, transparente, možda himnu će nam zabrani pjevat? Što je sljedeće? Profesor Tomac smatra da je problem nastao sa navijačkim pozdravom Za dom spremni dio šire priče. Projugoslavenskim snagama u Hrvatskoj smeta i povijesni hrvatski grb s prvim bijelim poljem, a po najnovijem čak i službeni grb Republike Hrvatske koji je nacionalna vlada skinula s prometnih tablica. Gospođo Tomašić, što za vas znači pozdrav Za dom spremni? Pa za mene pozdrav Za dom spremni znači, ali ovisi tko ga govori. Jer ima oni koji govore Za dom spremni, ali oni su zapravo spremni za državnu blagajnu, spremni su za novac narodi obveznika, ali oni koji doista kažu Za dom spremni i spremni su umrijeti za svoj dom, ja mislim da nema ljepšeg pozdrava. Ako doista misle ono što govore. Ono što
evo upozorava i naš prilog, to je da određenim osobama koje prijavljuju Hrvatsku, u ovom slučaju riječ je o tom kontroverznom Stevanoviću iz Rijeke, smeta i pjesma Lijepa li si. Sad ja ću izvrtiti film unatrag. Prvo su im kod Thompsona smetala im je Bojna Čavoglave. I onda je došlo do toga da sad odjedanput smeta i Lijepa li si. Povući ću paralelu i sa prometnim tablicama. Prvo im je smetao povijesni hrvatski grb s prvim bijelim poljem. Sad već nije dobar ni ovakav kakav imamo ako je na tablicama. O čemu se tu radi? Kud to vodi? Ma nije on kriv. Kriva je ova vlast. Jer vlast je tu od naroda izabrana, od nekog neki iz naroda, da brani interese i nacionalne interese Republike Hrvatske. Oni ne brane. Dakle, oni dopuštaju takvim likovima da sramote Hrvatsku, da govore protiv Hrvatske, da govore laži. Mislim, državni odvjetnik bi tu trebao reagirati u normalnoj državi. Vi u Americi imate slobodu donekle, ali pljuvat po svojoj državi, ne, to ne možete, sigurno. Gospodine Pavliček, situacija u Vukovaru je ipak nešto drukčija nego prije nekoliko godina. No kako tamo ljudi doživljavaju kada, ne znam, se viče za dom spremni? Je li to izaziva nekakve probleme ili zapravo tamo ljudi, bez obzira na napetosti, čujemo i što Srbi viču na nogometnim utakmicama, to što ni izbliza nije isto. Ja od naših navijača nisam recimo čuo da viču da viču neke stvari poput recimo što smo mogli čuti na Marakani, nož, žica, Srebrenica ili ubi Hrvata da Šiptar nema brata. I za to u Beogradu ne postoji nikakav Hrvoje Horvat koji bi recimo prijavio Srpsku nogometnu federaciju nogometnu organizaciju Europskoj federaciji. Pa gledajte, sam pozdrav za dom spremni, već i djeca u osnovnoj školi znaju, ja sam inače po struci profesor povijesti, znaju da je pozdrav sam za dom povijesni pozdrav koji se koristi još u 16. stoljeća, ispisan u brojnim književnim djelima, naravno preuzeti od doba nezavisne države Hrvatske, međutim, evo, zahvaljujući ljevičarskim krugovima, zahvaljujući upravo ovakvima koje trenutno imamo na vlasti, zahvaljujući diplomaciji susjedne države, u javnosti se je umreženo mišljenje da je ovaj pozdrav znači vezan samo za razdoblje od 41. do 45. Slična situacija evo, i sa hrvatskim grbom, ukoliko izvisite zastav sa prvim bijelim poljem, automatski ćete dobiti prijavu da je to ustaška zastava, a nitko ne želi priznati, što je istina, da je upravo znači grb sa prvim bijelim poljem bio grb trojedne kraljevine Hrvatske, Slavonije i Dalmacije, da se upravo taj grb nalazi na krovu crkve Svetoga Marka koji je postavljen stoljeće prije nego nastanka nezavisne države Hrvatske. I mi kao povjesničari možemo samo reći da hrvatska povijest, hvala Bogu, traje 13 stoljeća. Ona nije počela 41. nije završila 45. godine i ne može se izvući samo nešto iz konteksta kako bi se stvorila teza da su Hrvati neki genocidan narod i slično. Znači, kroz cijeli ovaj niz godina Hrvati su uvijek branili svoje područja, nikad nisu imali pretenzije prema tuđim teritorijima i sam pozdrav se u Vukovaru ne spominje toliko. On se evo pojavljuje na ovakvim nogometnim utakmicama. Osobno mislim da povjesničari moraju zauzeti jedan zajednički stav, ali uistinu pravi hrvatski povjesničari, a ne oni pojedinci koji često dobijaju medijskog prostora na nacionalnoj televiziji. Možda jedan postotak tih lijevih povjesničara, bih ja ih tako nazvao, što ne prepuste one povjesničare koji su o meni predali na fakultetu, svi su redom doktori znanosti, pa nek oni kažu što misle o tom pozdravu. Znači, povijest nikad nije bila crno-bijela, ona se mora gledati u kontekstu, a taj pozdrav je uistinu stoljećima umrežen u hrvatskom narodu i sam ta riječ nema pretenzije prema nikome osim zaštite vlastitog doma. Može samo kratko. Ne bi UEFA ovako reagiralo da je hrvatska vlast rekla, gledajte, to je stari hrvatski pozdrav, nemamo ništa protiv tog pozdrava, amen, ne želimo više raspravljati o tome. Ne bi ništa od ovoga bilo, ali naši u vlasti su počeli sami pljuvati po Šimuniću, a naravno da UEFA hoće pokazati svoju snagu na slabima. Osim toga, to sa Šimunićem je ispao opasan presedan. Meni je među prvima gostovao, kada je to bilo aktualno, gospodin Ivan Brleković, koji je i odvjetnik, koji je bio i dugo vremena glavni pravnik Nogometnog saveza, on je gotovo proročanski rekao da ukoliko se ne zaštiti Šimunića, ako i država i Nogometni savez ne stanu iza njega, da bi eventualna negativna presuda suda u Lozani mogla zapravo
postati opasnim presedanom i to se sad pokazuje. Ali ono što je meni naročito zanimljivo, gospođo Tomašić, je li moguće recimo da netko, ja sam to namjerno pitao, ko se zove Hrvoje Horvat u Beogradu prijavi Srpski nogometni savez ili oni kažu Fudbalski savez UEFA-i i da izostane recimo možda čak i kaznena prijava na koje je pozivao Jurčević od strana državnih organa. Pa to će biti normalno kad u Srbiji na vlasti budu Srbi koji vole Hrvatsku. Kao što naša vlast sada voli Srbiju. Onda će biti moguć. Do tada, nažalost, ne. Ma evo, ja bih se evo htio nadovezati. Nažalost, uistinu, naša vlast, to jest mi Hrvati koji biramo ovakvu vlast, su sami sebi uvelike krivi. Mi u Vukovaru imamo često razne provokacije. Evo, ja ću vam dati samo jedan primjer. Gotovo svako ljeto na Trbinskoj cesti gdje je bista našeg jedinog generala iz grada Vukovara, pokojnog generala Blage Zadre, kada prolaze svatovi srpske nacionalnosti, maše se sa srpskim zastavama, službenim zastavama Republike Srbije, bez hrvatske zastave, dižu se tri prsta, psuje se mater Ustaška, nama koji sjedimo tamo okolo u lokalnim kafićima, na to nitko ne reagira. Ukoliko netko kaže ovakav pozdrav, automatski se pojavljuje i policija i sve ostale službe. To sam ja doživio na vlastoj koži, znači provokacije s druge strane. Imali smo nedavno provokaciju za pravoslavni Božić gdje su se sa srpskom državnom zastavom slikali ispod, znači, ulazne ploče Vukovar. I to su opet neke prijave od nekih stotinja kuna i nikome ništa. Znači, jednostavno naši zakoni moraju biti puno rigorozniji što se tiče zaštite, znači, hrvatskih identiteta. Tko god, znači, se ogriješi o hrvatsku državu, o hrvatsko znakovlje, mora završiti sa puno težim kaznenim prijavama, mora završiti i u zatvoru za opomenu onim ostalima. Jer ovo je država u kojoj žive i moraju poštivati ovu državu. Gospođo Tomašić, to je zanimljivo, naročito to sa policijom. Oni u Vukovaru, recimo, ja sam vidio tamo kad je bio maraton HOS-a, onda jedan starčić od možda čak i 70-80 godina zagrnuo se hrvatskim stijegom s prvim bijelim poljem. Pod takvim stijegom je prvi hrvatski redarstvenik, redarstvenici su zapravo izgovorili svoju svečanu prisegu 90. godine, 91. I onda se dogodi, recimo, da hrvatska policija ima vremena u Vukovaru ići tom starčiću uzeti zastavu, a danas sam dobio alarmantnu, recimo, vijest, pa sam dužan reći našim gledateljima iz Gunje, gdje, recimo, policiji treba mjeseci i mjeseci da dođu na teren, da izvrše uvid u to stanuje li, recimo, na jednom gradilištu hrvatska obitelj. I ta hrvatska obitelj još uvijek nema kuću, gradnja njihove kuće u Gunji ne može započeti jer policija nema 15 minuta da ode na teren i da utvrdi da ti ljudi tamo uistinu žive. I zato Ministarstvo graditeljstva ne započinje gradnju njihove kuće. Ali s druge strane, kuće pripadnika jedne manjine se grade. Čak i u Gunji imamo taj scenarij na djelu. To je nešto što me uistinu danas iznenadilo kada sam dobio tu informaciju. Pa znate ono, kad djeca idu u školu kad su mali, pa siroče, nema roditelje, pa onda svi ga tuku, svi ga mlate, svi napadaju to dijete jer svi hoće pokazati koliko su oni jaki. E, to se sada događa nama u Hrvatskoj. Znači, naša vlada nas ne štiti i onda drugi pokazuju svoje mišiće na nama. To je sramotno, žalosno. Ja imam sada mladog kolegu ovdje koji je zamjenik gradonačelnika u Vukovaru. Ja se nadam za par godina da ćemo znati točno koliko Srba živi u Vukovaru, koliko Srba su dobili stanove u Vukovaru, a Hrvati te iste stanove nemaju. Dakle, koliko policajaca Srba žive u Srbiji i rade u Hrvatskoj, koliko sudaca žive u Srbiji i sude u Hrvatskoj. To se ne događa nigdje nego ovdje. I želimo znati kome doista Vukovar pripada i na koji način. Na saboru vaše stranke, prije mjesec dana u Hipocentru u Zagrebu, gdje se okupilo gotovo 1000 delegata iz cijele hrvatske dijaspore, svijeta, Bosne i Hercegovine. Jedna od važnih točaka koje ste istakli, a vidjet ćemo to i u drugom dijelu emisije, je recimo jedna ovako teza. Nacionalne manjine ne trebaju imati nikakav poseban status u Hrvatskoj, tvrdi Hrvatska konzervativna stranka. Zašto? Samo kulturnu autonomiju. Zato što su oni građani Republike Hrvatske. Oni su politički Hrvati. Oni kada idu van sa putovnicom hrvatskom,
Oni ne kažu ja sam došao iz Srbije, nego ja sam iz Hrvatske. Znači, oni su politički Hrvati, politički moramo biti svi ravnopravni. A kulturna autonomija da, gdje se uči jezik, ne znam, plesovi i tako dalje. Gospodine Pavliček, vidjeli smo Markuša Vukovarskog, dragovoljca, HOS-ovca u uvodnom prilogu. On je rekao da je ovaj Stevanović čak tražio zajedno sa, mislim da je riječ bilo o Cvrku, iz Nogometnog saveza, da se skidaju transparenti, zapamtite Vukovar, ljudima se nije dalo na utakmice reprezentacije sa majicama na kojima je bio Vodotoranj. Kako Vukovarci doživljavaju takvo ponašanje Zorana Stevanovića, ali i nekih ljudi u Nogometnom savezu koji to sigurno nisu smjeli dopustiti i kojima to nikako ne služi na čast? A kako doživljavaju? Što reći, Vukovarci imaju osjećaj često da su ostavljeni od sviju. Znate, Vukovar se svi sjeti 18.11. Nažalost, velik broj njih, prvenstveno mislim na ove političare iz vladajuće garniture, dođu u Vukovar kako bi dobili koji politički bod. Dan poslije se više Vukovara ne sjete. Ja uvijek skidam kapu svim onima 50-100 tisuća Hrvata koji dolaze iz cijele Hrvatske, Herceg, Bosne, susjednih država. Ali svakodnevnica Vukovara je itekako teška. Itekako je teška. Jako puno mladih nam odlazi iz grada, pogotovo kako se ušlo u Europsku uniju. Gospodarstvo je uistinu na koljenima, po meni čak krivom politikom državnih vlasti, dugi niz godina. Kuće su se obnovile, ali i bilo je lana prilikom povratka. Međutim, evo, danas vam je u Vukovaru u našoj prosini negdje oko 20-22 tisuće ljudi, od prije ratnih 44 tisuće. I onda kad još doživite, nakon svega toga, ovakve provokacije, znači gdje se očigledno pojedinci srame Vukovara i njegove herojske obrane koja je time zaustavila, znači, srbijanskog agresora prema ostalim hrvatskim gradovima. Često ljudi pitaju za što su se borili, često se one majke pitaju za što su njihova djeca poginuli. Teško je nas Vukovarce razumjeti. Ja sam rekao, tko želi razumjeti Vukovarce, neka dođe u Vukovar živjeti 10 dana, neka doživi svakodnevne, gotovo svakodnevne provokacije s druge strane, pa će onda drugačije govoriti o Vukovaru, onda će drugačije govoriti i o toj nasilnoj ćirilici koja se u Vukovar želi uvesti i govoriti o nama kao nekim divljacima. Gospodo moja, dođite u Vukovar, pa onda pričate o demokraciji. Nema nigdje veće demokracije nego što se događa u Vukovaru. Znate što je još žalosno? Jedna novinarka je bila u Vukovaru, razgovarala je sa djecom u srednjoj školi, hrvatskom djecom, razgovarala je sa djecom srpske nacionalnosti. Djeca hrvatska, koja su doživjela da njihovi roditelji ili baba i dida ili tko je već, koji su imali nekoga koji je poginuo braneći Vukovar, su posve bili puni razumijevanja, puni ljubavi za svu djecu. A ona djeca od Srba, srpska djeca, oni su toliko mržnje pokazivali prema Hrvatskoj, prema hrvatskom narodu, da to nije normalno. Pazite, ta djeca su rođena u Hrvatskoj. Oni nemaju druge države. Nikad nisu čak ni bili u Srbiji. A toliko mrze Hrvatsku, novinarka kaže da se ona jednostavno zgrozila. Absurd. Na telefonskoj liniji u Stuttgartu imamo odvjetnika Joe Šimunića, gospodina Davora Prtenjaču. Gospodine Prtenjača, dobro vam večer. Dobro večer gledateljima vašima, gostima u studiju i naravno i vama, gospodine Bujane. Gospodine odvjetniče, recite mi ono što zapravo zanima hrvatsku javnost, pa i u svjetlu ove najnovije afere sa praznim tribinama na utakmici sa Italijom. Kako danas stoji proces i one pravne radnje koje ste nakon svega poduzeli za vašeg klijenta Šimunića? Pa evo, mi smo sad u fazi da smo da idemo pred Međunarodni sud u Strasbourg. Istovremeno je prije dva mjeseca sud u Münchenu otvorio mogućnost da svaki sportaš pojedinac može suditi svoj savez i u svojoj državi, iako ima jedna presuda kasa koja je to do sada njemu zabranila. To je sad palo, tako da sportski sud u KAS, u Lozani, znači KAS, sigurno idućih pola godina, godin dana će doživjeti svoj kraj i pa ćemo vidjeti kako će biti. Vi dakle mislite da gospodin Šimunić ima velike šanse da nepravda koja mu je počinjena bude ispravljena i tu onda dolaze u obzir i velike odštete i sve ostalo što ide s time u prilog? Da, ja sam na početku suđenja rekao gospodinu Šimuniću, ali i hrvatskoj javnosti,
da ovaj predmet u pravnom smislu nije toliko kompliciran koliko se činio. Znači, ja sam bio uvjeren da ću mi to dobiti i ja sam uvjeren da bi ja to dobio pred svakim njemačkim sudom, bez ikakvih problema. No, pokazalo se na kasu da je ipak malo FIFA jača, da su savezi dobro organizirani i to je baš ono što je njemački sud Münchenu rekao, da pojedinac na kasu nema mogućnost poštenog suđenja zato što ne zna kako se onaj treći sudac izabere. Gospodine Prtenjača, dajte otkrite hrvatskoj javnosti sad onako otvoreno, molim vas uistinu za potpunu iskrenost, je li vam Hrvatski nogometni savez pomagao ili odmagao u slučaju Šimunić? Na što se tiče Hrvatskog nogometnog saveza, bolje bi bilo da nije ništa ni pisao, ni rekao, ni jednostavno da je šutio. Najveća šteta je napravljena još prije kazne, znači prije nego što je FIFA odlučila da će kazniti Šimunića, jer tada je savez dva dopisa poslao FIFA, gdje se ispričiva, gdje kaže da je neprihvatljivo da neko tako pozdravlja i takve stvari. Znači, Da vas prekinem, gospodine Prtenjača, evo mi imamo ta dva dopisa, dobili smo ih iz vrlo tajnih izvora, prvi puta ekskluzivno danas u Bujici, objavljamo dva dopisa iz prosinca i studenog 2013. koje je potpisao izvršni predsjednik HNS-a Damir Vrbanović, u kojima se ograđuje od Joe Šimunića i praktično su ga prije suda odrekli su ga se i sami osudili u Hrvatskoj. Jesu li ovo autentični dopisi ili sam ja nešto možda tu izmislio? Ne, to su 100% autentični dopisi, to vam mogu ja potvrditi iz cijelog predmeta, znači taj dopis je ili ta dva dopisa, mislim da su dva, su bili dio suđenja na kasu i sad su i na Ustavnom sudu bili u Švicarskoj dio predmeta, to je sasvim autentično. Šta je tu zanimljivo? Zanimljivo je da jedan savez, nogometni savez, bez da je pitao struku, znači povjesničare, donio odluku o jednom pozdravu za koga se može tumačiti da je ovaki ili onaki. A meni, kao odvjetniku, je napravio najveći problem, zato što je odredio, mi smo stali uz FIFA, mi smo stali uz svog igrača i sad im se vraća. Vraća im se, to je upozorio zapravo još jedan pravnik, bivši glavni pravnik Nogometnog saveza, gospodin Brleković, koji je rekao ako se HNS bude tako ponašao, to je govorio kad je to bilo aktualno, doći ćemo do opasnog presedana i onda će nam se događati ovakve stvari. Onda smo se sami servirali Stevanovićima. Izgleda je Brleković bio u pravu, gospodine Prtenjača. 100% je bio u pravu, 100%, jer gledajte, jedna stvar je kad je bilo ono protiv Islanda, kad je gospodin Šimunić rekao za doma, gledatelji spremni, da smo svi stali uz njega. Znači da su stali medije, da su stali pogotovo savez i da smo svi zajedno otišli kod FIFA i rekli slušajte, za dom spremni je pozdrav iz ovog doba. Možda su ga ustaše koristili, jesu, ali su ga koristili i branitelji u Domovinskom ratu. A ajmo mi pitati gospodina Šimunića na što je on mislio, jer to je bitno. To se nije dogodilo, jednostavno su digli ruke, uboli nož Šimuniću u leđa i ovo će doći na naplatu još više. Jer taj pozdrav za dom spremni ima pozitivnu tendenciju, konotaciju u hrvatskom društvu. I ja sam siguran da će na idućim utakmicama opet biti za dom spremni. I šta onda? Ja sam siguran. Gospodine Prtenjača, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Zahvaljujem vama. Lijepi pozdrav i Bog. Gospođo Tomašić, opet sluganski mentalitet. Opet smo izgleda sami sebi krivi za situaciju u kojoj smo se našli. Evo, draga gospodo, objavili smo i dopise. Ko želi, moći će ih vidjeti na mojoj Facebook stranici. Nogometni savez se odrekao Šimunića i prije samog suda. Kakvi smo mi to ljudi? Kažu da koga tuđe noge nose ne mora se čuditi ako padne. A nas izgleda tuđe noge nose i mi se toliko želimo dodvoravati da mi pljujemo po svemu. I onda kad odemo van u Europski parlament, onda se čudimo
zašto nas ne drže onako kako mi mislimo da nas treba držati? Pa kako će nas držati kad mi sami pljujemo po sebi? Nađite mi bilo koju drugu državu koja ide u Brisel cinkat svoje ljude. Ili evo sada preko HNS što je napravio. Opet ponavljam, da je HNS rekao Fifi, oprostite, to je stari državni pozdrav, to je stari hrvatski pozdrav, ako ne vjerujete, izvolite istražite. Pomoć ćemo vam istraživati, a to je stari hrvatski pozdrav, tu nema problema. Jedan pojedinac što se buni, tu mi ne možemo pomoći. Naćemo vam 100 drugih koji će reći da je to stari hrvatski pozdrav. Aktualne su, evo da odemo malo sad iz ove teme, jer mislim da je sve rečeno, aktualne su i ove pločice registracijske. Gospodine Pavliček, kakav je stav Hrvatske konzervativne stranke o uklanjanju hrvatskog državnog grba sa naših pločica? Pa evo, mi smo prije nekih tjedan dana upravo i priopćenjem za javnost reagirali da se apsolutno protivimo izbacivanju, znači, hrvatskog državnog grba. Očigledno ova vlast se želi zatreti sve što je hrvatsko. Znači, očigledno se srameći vlastite prošlosti i vlastitog naroda, što je nama nepojmljivo. Po tom grbu smo prepoznati diljem svijeta, diljem Europe. Trebamo biti ponosni na njega. Krvavo je izboren. Na tisuće ljudi su položili svoje živote. I dan danas su majke u crnini zbog toga. I sada se trebamo tako olako odreći. A evo, hvala Bogu, pa su ipak uvidjeli, očigledno i zbog prevelikog pritiska javnosti, da je to jedna velika greška i evo, da se grb ponovo vraća, to je da će ostati na registracijskim pločicama. Gospođo Tomašić, nekako me ovaj novi prijedlog koji je prihvatio, mi ga zovemo u bujici Ostoja Ranković, sličan je stvarno SDP-ovom onom grbu, samo fali ono zeleno, ne? Pa ja mislim, danas kad nemamo novaca, možda bi bilo najlakše, najjeftinije izmisliti nekakav stiker, onaj naljepnicu nekakvu koja će se čvrsto držati, staviti ono europske, one zvijezdice, staviti na početku i da ostanu tablice kakve su bile. Znate šta smo radili 89. Onda smo imali naljepnice sa hrvatskim grbom, pa smo stavljali preko petokraka. Pa zar ćemo opet morati tiskati naljepnice s hrvatskim grbom i lijepiti preko ovih novih tablica? Ne, nego bi trebalo samo naljepnice. Mi nemamo novaca. Mi se ponašamo kao pijani milijunaši. Nemamo novaca. Zašto mi ne bi te tablice zadržale onako kakve jesu? Znači, pokušat ćemo staviti, ako ide, ide. Ako ne, onda ćemo nešto mijenjati. Ali zašto ne? Pa kad isteknu tablice, onda ćemo početi mijenjati. Da. I onda imamo koliko 100 i nešto različiti oznaka. Zašto? Ovo je dosta funkcioniralo. Kažu jednog dana da rade na regionalizaciji Hrvatske, da će ukinuti općine, pa čekajmo onda da vidimo što će biti. Jer ćemo onda opet početi trošiti novac kojega nemamo, jer se ponašamo neodgovorno. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Večeras svi čekaju samo njega. No večeras će ga svi uzaludno čekati. Jer ove večeri on pripada samo meni. Volkswagen. Das Auto. Singentini hibridi nove generacije Lucius Iridium Senko. Kakva kvaliteta. Kakav urod. Stabilni i visokoprinosni. Lana Karlovačka tiskara, najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. U 1971. u Samoboru je osnovana tvrtka DIV, danas članica DIV Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vijičane robe, a širenje asortimana i ulaganje u nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. DIV Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vijičanom robom, ostvaruje i visoko kvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski, mjerni, te alat opće namjene
zamjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode Div Grupe. Eto nas natrag u studiju Bujice. Gosti Bujice su gospođa Ruža Tomašić, gospodin Marijan Pavliček. Današnji dan, 10. travnja, izuzetno je važan datum u novijoj hrvatskoj povijesti, jer upravo na današnji dan, prije točno 23 godine, 10. travnja 92. na Kupresu su poginuli pripadnici legendarne 204. Vukovarske brigade, njih ukupno 18, na čelu sa Robertom Zadrom, sinom generala Blage Zadre. Jedna tragedija, jedan sjajan datum i naravno njihovi suborci ih nisu zaboravili. Mi imamo danas evo i ekskluzivnu fotografiju, sad ćemo je pustiti, sa Kupresa, gdje su Vukovarci došli na Kupres, gdje još vidimo ima i snijega i gdje su odali počast, kao što to čine i svake godine, 18-orici svojih suboraca. Gospodine Pavliček, vi dolazite iz Vukovara, vaša stranka izuzetno je jaka u Vukovaru. Ovo sad nema veze sa stranačkom politikom, ali uistinu 18 pripadnika 204. Vukovarske brigade pogine na Kupresu. Mnogi Hercegovci i ljudi sa Kupresa i od drugdje dođu u Hrvatsku i u Vukovar i drugdje poginu ovdje. Jedna država, zapravo jedno srce, jedan narod, ali nažalost dvije države. Kako to komentirate? Pa gledajte, mi smo pokazali, znači, Hrvati da možemo biti jedinstveni. Kad je najteže u Domovinskom ratu, uistinu se nije gledalo tko je odakle. Ljudi su dolazili stvarno u Vukovar pomagati od Varaždina, od Međimurja, Bosne i Hercegovine, Posavine. Isto tako, evo, naši dečki su ostavili svoje živote u Herceg Bosni. I uistinu se pokazalo da Hrvati mogu biti složni. Ja vjerujem da će uskoro ponovo zaladati vrijeme gdje će Hrvati stvarno biti složni, jer samo ukoliko su složni možemo biti uspješni. Kad su bili, znači, kad smo bili najponosniji u doba Domovinskog rata, doba tih pobjeda, sada to trebamo pretvoriti u neke nove pobjede u gospodarskom smislu, u demografskoj obnovi hrvatskog društva. Znači, trebamo se okrenuti prema tome, ali uistinu da imamo konsenzus oko nekih stvari, da budemo jedinstveni. Idemo mi sad zapravo odmah na naš drugi prilog. Kao što sam već najavio, konzervativna stranka je imala svoj sabor u zagrebačkom hipocentru. Tamo je vrlo zapaženi govor održala gospođa Ruža Tomašić, ali tamo se i pjevalo. Na kraju, sad ćemo vidjeti malo govora pa malo pjesme. Konkurencija nas otvoreno optužuje da smo nečija filijala, da smo stranku osnovali iz sumnjivih pobuda. A prava istina da smo od prvog trenutka vođeni isključivo ljubavlju i prijateljstvom. Ljubavlju prema domovini koja je na koljenima i sugrađanima koji kopaju po kontejnerima, te prijateljstvom prema onima koji stvaraju dodatnu vrijednost, a koje ostali politički akteri u zemlju gledaju isključivo oporazivati, oglobiti i oguliti. Iza nas, dragi moji konzervativci, ne stoje samo dobre namjere, nego i konkretne mjere koje planiramo provesti dolaskom na poziciju. Hrvatski suverenitet počiva na volji Hrvatica i Hrvata, iskazano je na demokratskom referendumu o samostalnosti, a obranjen je junačkim dijelima hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu. S tim se suverenitetom opasno poigravaju oni kojima je dobrobit svih naših državljana iza dobrobiti njihovog biračkog tijela. Oni koji nas zadužuju, oni koji nisu osigurali vladavinu prava i slobodu tržišta, oni koji marginaliziraju hrvatske branitelje, ali i oni koji sa njima manipuliraju. Takvima sa ovog mjesta poručujem da je danas ovdje rođena politička snaga koja neće dozvoliti da se Hrvatskom upravlja kao posljednjih 20 godina.
boj, boj, za dom, sad u boj, ma paklena, nož najdiže svoj nož. Ako baš nas mal, a hrabar je broj, kod kočega, smrt, smrt, vragu, smrt, za dom, u boj, za dom, u boj. E sad, gospođo Tomašić, sad bi se moglo dogoditi da recimo Zoran Stevanović prijavi Klapu Kampanel nekakvom sudu i vašu stranku zato što ste pustili za dom sad u boji. Bojite se da bi mogla i vaša stranka dobiti prijavu i da bi Klapa Kampanel mogla sljedeći put nastupiti pred praznim tribinama? Pa da pače, čekam. Neka izvoli. Ja sam malo tvrđi orah. Da. Ili lješnjak, ili kako već hoćete. Ajmo na ovaj ozbiljni dio. Gospodine Pavliček, imali ste dosta prijepora sa svojim bivšim partnerima. Što se to dogodilo? Zašto je došlo do raskola u najjačoj pravaškoj stranci HSP-u Ante Starčević? Mislim da će evo, možda i predsjednica nešto reći o tome u kojoj rečenici. Podružnica Vukovar je bila najjača podružnica u državi. Imali smo 540 članova. Ja sam 5 godina bio na čelu te podružnice. Imamo 3 gradska vijećnika, predsjednika gradskog vijeća, dogradonačelnika, niz drugih funkcija. Nakon odlaska predsjednice mi smo sazvali izvršni odbor, donijeli odluku i pustili priopćenja u javnost da tražimo korijente promjene u načinu vođenja stranke, da nećemo prihvatiti politiku jednoumlja. Kao član predsjedništva već na sljedećem predsjedništvu, nažalost, se pokazalo da se većina njih oglušila na to naše priopćenje, gdje je novi prijedlog predsjedništva novoga bio taj da se poveća broj članova sa 21 na 25, da se u biti stvori glasačka mašinerija pojedinaca koji samo trebaju prihvaćati nečije odluke. Sve je, nažalost, kulminiralo na saboru u Zadru, gdje je izabrano novo vodstvo stranke, gdje su delegati iz Vukovara odlučili biti suzdržani. Međutim, listić suzdržani je jednostavno izbačen. Znači, mi nismo imali uopće opciju iskazati svoje mišljenje. Čak i meni, evo, osobno, mi je priznato da su upravo izbacili taj listić radi nas, jer ne bi se bila, kao navodno, dobra slika posla, ne bi bila dobra slika poslana u javnost. Nakon toga, mi smo, evo, razgovarali sa našim brojnim članstvom i doslovce svi su rekli da je vrijeme da mi napustimo HSPS, da pređemo u Hrvatsku konzervativnu stranku, jer jednostavno se više u tome nismo vidjeli, nismo htjeli da idemo u nekom krivom smjeru i to je bilo to. Nakon toga došlo, općenito nakon odlaska predsjednice došlo je do rasula, stoji nešto vijeće kao svega 2 tjedna napustilo stranku, niz podružnica, iz dana u dan samo smo čuli vijesti od Dalmacije, od Slavonije. A zašto ste se odlučili za konzervativnu stranku? Evo, zašto više nemate pravaški naziv? Znači li to da više niste pravaši? Kako je to razlika? O čemu se radi? Pa evo, ja mislim da naši svjetonazori ostaje apsolutno isti. Znači, ali mislim da pravaških opcija već toliko ima u Republici Hrvatskoj i toliko su već rascjepkane. Mislim da stranku čine ljudi, ne ime. A ja sam pravaš od 99. godine, oni koji nas nazivaju nekim filijalom Engleza slično, mislim to je samo možda jedna priča, ali koja ne drži vodu. Znači ja sam u 99. godine u pravaškoj opciji, bitno je živjeti pravaški, to je najbitnije od svega. Gospođo Ružo, vas su optužili, nazvali su vas da ste engleska ruža. Kako možete evo sad odgovoriti? Evo, prvo optužili. Kako kažu, nije što govori, nego tko govori. Da se nadoveže na kolegu, pravaš nije onaj koji ima pravašku iskaznicu, nego onaj koji živi to pravaštvo mišlju, riječju i djelom. Ne može netko biti pravaš, a nema ni pod pravaš, niti živi na pravaški način. I mi imamo toliko pravaških stranaka, kada gledate njihov background, znači ja kad sudim nekog čovjeka, ja ga ne sudim kakvo djelo ima, nego sudim kako živi, na koji način živi taj čovjek. Ako taj čovjek mene osuđuje, govori mi što treba raditi, kritizira, ja očekujem da taj čovjek živi bolje, pravednije, poštenije od mene, onda me ima pravo kritizirati. Ako netko ne živi na taj način, ja ne znam kako može sebe zvati pravašom. Osim toga, ja sam izgubila većinu u predsjedništvu lažnim obećanjima. Vi sad imate u onoj bivšoj stranci ljudi koji se nadaju da će biti do predsjednice vlade, da će biti ministri, da će biti, ne znam, državni tajnici, zamjenici, ministara. Hoćete reći da su funkcije već podijeljene? Funkcije su već podijeljene, to se radilo meni iza leđa. Pazite, ja sam izgubila većinu u predsjedništvu.
Ja ne, otišlo je u onome smjeru u kojem se ja nisam nadala da će otići. Ja sam doista, doista mislila da će ljudi ponašati se, živiti, raditi pravaški. A mi znamo što su temelji pravaštva. Dobro, a to su jeste onda vi ruža Hrvatska ili ste vi ruža Engleska? A, pa, ovo, e, sada da dođemo do toga zaključka. Što ja radim 20 godina? Što? Radim ili 25? Jer ja sam 90. se vratila u Hrvatsku na poziv doktora Franje Tuđmana. Pazite, ja sam imala dvoje male djece. Čim je bila godinu, sin dvije. Ja sam se vratila da pomognem. Kome? Hrvatskoj. Jer sam, čak me suprug odgovarao da ne dođem jer imam dvoje male djece, da imam dobar odgovor. Ja sam rekla, imam svima dobar odgovor, nemam sebi. Znači, meni je uvijek Hrvatska bila na prvom mjestu. A ovo što je konzervativna stranka, pa ja vam mogu reći da je to sad pravaštvo 21. stoljeća. Znači, ako se vi hoćete boriti za Hrvatsku vani, vi nemate vremena, sat vremena objašnjavati kakvi su pravaši, ko je pravaš, ovaj viko za dom spremni, ovaj dizo ruke u zrak, ovaj je uzeo ovo, ovaj je prevario ovoga. Ja to ne želim. Ja se želim maknuti, ja želim raditi za Hrvatsku. Znači, konzervatizam što znači? Isto što i pravaštvo, samo moderni. Znači, isto, temelji su svi isti. Mi imamo jednu obitelj u Europskom parlamentu, nas je 72 iz 15 različitih država. Od toga Britanci imaju 20 članova. Dakle, nema veze o Britancima, netko podmeće. Imate 19 Poljaka. Gledajte, samo da. Još kratko. Želim biti dio jedne obitelji kad smo već u Europskom parlamentu. Želim biti dio neke obitelji koji će stajati za mene, koji će me podržavati. Moji konzervativci jesu podržavali mene svaki puta kad se radi nešto o Hrvatskoj i ja tražim svih da me podrže. Oni su mene podržali. A dio koje obitelji ste u Hrvatskoj? Kakvi su danas vaši odnosi sa HDZ-om i uzmimo recimo sutra primjer, ako prijeđete prag, s kime ćete koalirati? Ali to se ne treba ni pitati. Pa sa lijevima nikad nećemo koalirati, niti možemo koalirati sa lijevima. Mislim, to je naš svjetonazor, to je naš način života. Prodat se za bilo koju stolicu, bilo kada, nit nam je kad dolazilo u obzir, nit smo kad o tome razmišljali. Gledajte, vi možete promijeniti odijelo, ali vi ispod toga odjela ostajete isti. Znači, treba ljude suditi po onome što rade, a ne po onome što govore. Kad bi kod nas u Hrvatskoj tako bilo, kad bi sudili političare po onome što govore, po onome što rade, što mislite koliko bi njih sjedilo u Hrvatskom saboru danas? Ali ljudi su naši zaboravni, jako brzo zaborave, a vole lijepe slatke riječi. Gospodin Pavliček, vi ste u koaliciji sa HDZ-om i dalje u Vukovaru. Da, mislim. Kako sutra? Znači, sutra ćete se naći opet u poziciji da budete u koaliciji sa HDZ-om i sa HSP-om Ante Starčević. Pa gledajte ovako. Kako ćete izgladiti ove sad teške riječi jednih protiv drugih? Mi nismo. Pa gledajte, mi, evo, sa naše strane teških riječi nije uopće bilo. Nažalost, one dolaze sa druge strane iz, ne znam, samo njima znanih razloga, ali to je za nas sad i manje bitno. Mi imamo odluku predsjedništva, ona je takva da na lokalnoj razini, znači, podružnici odlučuju s kime će ići u koaliciju, hoće li izaći samostalno i slično. Naravno da se treba ići sa strankama ako se ide u koaliciju sličnog svjetonazora. Mi smo u gradu Vukovaru u koaliciji s HDZ-om, imamo izuzetno korektnu suradnju. Što će biti za sljedećim lokalnim izborima? Hoće li HSP Ante Starčević imati određenu jačinu? To ćemo vidjeti u gradu Vukovaru, s obzirom da je nama trenutno preko 90% članstva prešlo u Hrvatsku konzervativnu stranku. Mi imamo 487 članova po zadnjem popisu u Vukovaru. To ćemo vrijeme pokazati. Znači, ne treba suditi ova stranka ili ona stranka, treba gledati po ljudima. A što se tiče državne razine, o tome će predsjedništvo odlučivati. Na nama je sad najbitnije da radimo po terenu. Imamo evo i dogradonačelnika Vukovara, Šibenika, Duge Rese, imamo predsjednika gradskog vijeća Vukovara, imamo načelnika u Vođincima, u Sibinju, imamo donačelnika na Orebiću. Znači, imamo izuzetno jako puno kvalitetnih ljudi na visokim funkcijama, imamo preko 150 vijećnika, moramo još jačati svoju stranačku infrastrukturu, ima još dosta vremena, kad bude vrijeme, odlučimo hoćemo li s kima i kako izaći na izbore ili ćemo to napraviti samostalno. Samo da vam kažem, mi imamo toliko sada mladi, nove ljudi koji nikad nisu bili niti u jednoj stranci, mladi koji sami zovu, jer oni su konzervativci po životu, po načinu, po ponašanju, oni jesu, po svjetonazoru su konzervativci i oni
su konačno našli jednu stranku koja je konzervativna stranka, ali mene veseli što ti mladi ljudi kao i Marijan Pavliček hoće raditi, žele raditi i što više oni budu radili, sve manje moram ja, manje moram dolaziti u medije. Ja želim da oni rade i želim da oni preuzmu svoju sudbinu u svoje ruke, jer to je njihova budućnost. A recite mi, bilo je dosta govora i o ovim nekim možda poznatijim pojedincima, političarima, koji su se u nekim napisima dovodili u kontekst razgovora sa vama. Prešao vam je Golem, koji je bio u HDZ-u pa se razočarao. Koliko su točne špekulacije da bi vam mogao pristupiti i Drago Prgomet? Pa, za sada nismo razgovarali uopće, tako da nemam pojma ni što on planira. Zapravo ne znam točno, čitam nekad u medijima da je on protiv desnice, da je to, da je on više centar, ne znam, nemam pojma. Što. Još su se spominjali, ne znam, Vice Batarelo, ili imate neke odnose s njime? Pa imamo, razgovaramo kad nam nešto treba, nekakve informacije, ali u tome i je poanta u hrvatskoj politici. Nismo, ako ne idemo skupa, ako nismo svaki dan na kavi, to ne znači da smo neprijatelji. Znači, mi moramo surađivati za dobrobit građana Republike Hrvatske. Ako vi imate neke informacije koje meni trebaju, zašto vi te informacije meni ne bi dali, ako ja radim u interesu hrvatskog naroda? Kakvi su danas vaši odnosi, ne znam, sa gospođom predsjednicom Grabar Kitarović, a kakvi sa šefom najjače oporbene stranke, gospodinom Karamarkom? Jesi, čujete sa Karamarkom? Da, čujem se i sa predsjednicom i sa Karamarkom. Tu nema uopće nikakvih problema. Ali, ponavljam, mi moramo raditi na dobrobiti građana Republike Hrvatske, jer ćemo izgubiti i građane i Hrvatsku. Jer kad vama se iseljava 50.000 mladih, ili koliko su već rekli, godišnje ili u dvije godine, i ti se mladi ne vraćaju, jednog ćemo dana dobiti građane od 50, ne znam, do 90 godina, pa ćemo morati uvoziti ljude iz drugih država i onda nećemo moći reći naša Hrvatska, nego je njihova Hrvatska. I onda, a tko će biti kriv? Sami ćemo se biti krivi, jer nismo se pobrinuli da ti mladi ostanu u Hrvatskoj. Gospodine Pavliček, izvolite. Na predsjednicu, upravo je obitelj jedna od temeljnih načela naše stranke. Znači, mi smo, štitimo obitelj i život od začeća do prirodne smrti. Znači, jedno demokršćansko opredjeljenje što se toga tiče, vjera u Boga. Gledajte, mi imamo situaciju, pogotovo što se tiče istočne Slavonije, gdje ljudi masovno odlaze u zadnje vrijeme u Irsku i slično. Mi ćemo se sigurno zalagati i kad, ja vjerujem da ćemo biti u budućoj vlasti, da država mora odrediti koliko će biti jednokratne pomoći za novorođenu djecu, a općine mogu to dodatno ukoliko žele. Ja dolazimo u situaciju da imate općine koje su bogate gdje daju 50.000 kuna za novorođeno dijete, imate siromašnih općina, nažalost opet u ovim pasivnim krajima koje ne daju ni kune. A po Ustavu Republike Hrvatske svi smo mi jednaki. Međutim, očigledno ni prilikom rođenja neka djeca nisu jednaka, jer nisu oni krivi što su rođeni primjerice u općini XY u istočnoj Slavoniji, ili što su rođeni na Korčuli gdje recimo za treće dijete 50.000 kuna. Mislim da to država mora donijeti neke kriterije upravo radi toga da taj dio ne izumire. To je sad jedna posebna tema, da nam vrijeme ne curi, imamo za kraj još jedan telop, pa bih molio gospođu Tomašić da prokomentira. Ovo je s jedne televizije koja se emitira u Hrvatskoj, riječ je o vremenskoj prognozi, pa evo pogledajte kartu, gospođo Tomašić. Ovo iritira mnoge Hrvate i Hrvatice, pa su mi poslali, slikali su svom dnevnom boravku. Ovo je vremenska prognoza jedne televizije koja je u Hrvatskoj. Ja mislim da je to ista... Zanimljiva karta. Ja mislim da je to ista ona televizija koja je imala Vulina kao gosta, gdje je on rekao da i Hrvatska ima svoga Šešelja, a to je Ruža Tomašić. Šta kažete na tu usporedbu? Jesi li vi hrvatski Šešelj? Pazite, niti sam išla u Srbiju na tenku, niti sam koga ubijala, niti sam prekrajala granice, niti govorim protiv srpskog naroda u Srbiji. To je bezobrazno, pokvareno, to je najgori način komunikacije od jednog ministra. A ono što je meni zanimljivo kad smo kod ministarske komunikacije, stječe se nekako dojam da odjedanput Fred Matić, Ostoja Ranković, Milanka Opačić i drugi, Vesna Pusić, sad su oni dobili priliku da na Šešelju dokazuju da su veliki Hrvati. Ali Šešelj ne znači ništa. To, je jedan... to znate vi, ali izgleda to u Hrvatskoj, ovi na vlasti ne znaju. To je jedan, kako mi u Korčuli kažemo, redikul.
Znači, njemu se ne obraća pozornost, ali se obraća pozornost kada bivši četnički vojvoda, koji je predsjednik Srbije, obraća se itekako pozornost što on govori. A oni će rađe obraća pozornost što Šešelj govori, a neće priznat ili odgovoriti na sve one packe koje su dobili neki dan od Nikolića. Dakle, oni se nisu promijenili. Kako kažu, jednom četnik, uvijek četnik. Mi moramo biti susjedi, mi jesmo susjedi, mi moramo surađivati, ali ne znači da moramo biti prijatelji i ne znači da moramo šutiti na sve one objede koje oni upućuju prema nama. Gospođo Tomašić, hvala vam lijepa na gostovanju Bujici. Gospodine Pavliček, ostalo je još toga, ali ja sam vam već u emisiji obećao da ćete biti solo gost uskoro ponovo u Bujici. Hvala vam lijepa na gostovanju i dolasku iz Vukovara. Nas uvijek veseli kad nam dođe neko iz Vukovara, ali i sa Korčula. Hvala lijepa. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas, bilo je to sve za ovaj tjedan. Vidimo se sljedeći tjedan. Imamo nekoliko vrlo zanimljivih tema i u najavi izuzetno ekskluzivnih gostiju. Zato i drugi tjedan gledajte Bujicu. Na kraju današnje emisije poseban pozdrav još jedanput svima onima koji su se danas na 10. travnja pokupili na Kupresu. Doviđenja.